U ovom izdanju emisije naši u Bundesligi konačno padaju maske. A zašto maske padaju, saznaćemo u nastavku emisije. Ivan Đerković u moje desne strane. Ivane, dobro mi došao. Bolje te našao. Zoran Arbutinac s lijeve strane. Zorane. E, zdravo. Zašto nam danas na padaju maske? Pa, ja mislim da smo se rješili masak, masak, masaka. Maski zbog, zbog ovih panela. A, jedan je veći, jedan je manji. Evo, kod mene manji. Ja se u svakom slučaju osjećam potpuno sigurno odvojen od vas, mislim, na nužnoj distanci, dakle sve dakle, mogu potpuno opušteno. Odvojeni smo, a po svemu sudeći i Šalke se odvaja od Vedada i Biševića, bosansko-hercegovačkog reprezentativca. Vedada Bišević u Šalke uće po svemu sudeći još 31. ovog mjeseca imati priliku za vatromet ukoliko i ne bude zabranjena upotreba pirotehničkih sredstava. Za <laughs> sada je neizvjesno. A onda od 1. januara šta će biti dalje još niko ne zna. Naime, njemački Bundesliga Šalke je na svojim zvaničnim klubskim stranicama objavio kako će prekinuti ugovor sa bivšim reprezentativcem Bosne i Hercegovine Vedadom i Biševićem. Prvo su inače procurile vijesti da je razlog za odluku nedavni sukobi Biševića i Brazilca Nalda koji je trenutno pomoćni trener u klubu. Međutim, oglasio se Johan Schneider, sportski direktor Šalkea, koji kaže da su, kako Šalke, tako i Vedad, imali druga očekivanja od njegovog angažmana u Šalkeu. S te tačke gledišta je najbolje prekinuti saradnju i razići se u dobrim odnosima. Poznajem Vedada dugi niz godina kao igrača i kao osobu, Veoma je cijenjen i cijenim ga. Nažalost, u šalke u nije uspjelo ono što smo jedni drugim obećali. Želio bi naglasiti da emocionalni ispad na treningu prošle nedjelje nema nikakve veze sa ovom odlukom. Tako nešto se događa u futbolu, kaže sportski direktor Johan Schneider. Ivane, da li ovdje očito ima nekog balkanskog temperamenta da je malo onako proradio? Pa ne, šta ne znam šta da kažem. Ja vidim samo da je Šalke, evo, evo ga, posljednji na tabeli. Evo ga, koliko ovdje kaže, 14 utakmica, uh, ne, pardon, pobjeda samo 6... 24. 24, 24 tako je. 24 poraza. Apsolutni Fenjeraš. Da, fenjeraš posljednji. Uopće rudari, se nije odlepio. Što si, <laughs> rudari zato. su dakle u svakom slučaju uh, zapali u veliku krizu. Zorane, šta ti misliš? Da li je ovo možda bio ipak razlog, taj balkanski mentalitet, da Vedadi Višević možda, možda onako malo bude pa ja ne znam, možda je, ne znam koji s kojom je on ambicijom uopće došao sada u Šalke, ali očigledno tu e, on nije ništa ostvario. Mislim, kao oni drugi u ostalom, da, je, da su svi sfrustrani, nervozni, to je potpuno jasno. Mislim, koji ne bi. E, klub je tako lošoj situaciji, to se ja mislim ne pamti. Mislim, čak za, za navijače Šalka ja nisam. Za navijače Šalka koji su navikli na to da pate. Dakle, jedan to je za njih bitan dio tog navijanja za šalke da stalno pate zato jer su stalno nikako da ostvare dobre rezultate. Ja mislim da ovo je sad i njimam već malo previše. Danas u emisiji, to sam zaboravio odmah na početku da kažem, imamo i specijalnog gosta, naime u Wolfsburgu nas čeka Josip Brekalo sa kojim ćemo razgovarati za nekoliko minuta. Šalke, inače u prošlom kolu od Wolfsburga poražen dva naprema nula toga, ja mislim... Jednostavno i dotuklo je li ovako da. Inače nije Veda Dibišević jedini koji je e, završio ovako. E, nabil Bentalebi, a mine Haricu su suspendovani do dalje će trenirati individualno neće sa ekipom. Pa da, koliko sam ja čitao odlazi čovjek koji je bio nadležan za kadriranje. Mislim to je očigledno potpuno pogrešna personalna kadrovska politika tamo katastrofa, dakle njima treba naprosto ono restart. Naravno, to je što se tiče Šalke, ali meni je interesantno šta će biti sa, sa Ibiševićem da, dalje, da li, je, da li, je, to možda u stvari kraj karijere ili da li je, Da li je A ne, mislim ne, da je pogledanje. već on pred, pred, kraj karijere. Pred kraj karijere, on da... je promenio toliko klubova, u trenutna vrednost, evo tako procenjuje transfer mart milion evra, što nije mnogo za, za profesionalnog futbalera, ali eto, 2013. čini se bilo 10 milijuna ako se ne varam. Po, po, ovome, je, da, po ovome je 6 miliona vr, najviše bilo. To je biliko, bilo prilikom transfera iz Hoffenheima u Stuttgart. Da. Njemačka Bundesliga je veoma popularna za nogometaše sa područja Zapadnog Balkana iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Kao što sam rekao na početku, u Wolfsburgu nas čeka Josip brekalo. Čovjek koji, kojim je trenutna transferska vrijednost 13,5 miliona, 22 godine je star, svoju karijeru je započeo u Dinamo u Zagreb. Inače, među Vukovima je od 2016. godine Josipe, lijep pozdrav iz Bona i evo možda za početak jedno pitanje. Bundesliga je posljednjih godina dosta popularna među stranim igračima kao što sam i sam rekao zašto su njemački klubovi tako atraktivni i po čemu je njemačka liga drugačija od drugih recimo evo od Hrvatske pa ja mislim prije svega da je infrastruktura stadion i klubovi na najvećoj mogućoj razini organizirano prije svega to je najveća razlika sa hrvatskom ligom naravno da svakog igrača iz hrvatske lige e, e, ima veliki san da, da dođe u bundesligu jer je ipak to je jedna od najboljih liga na svijetu i ja sam sretan što sam tu ja sam sretan što sam tu kaže josip josip ako mogu Meša, ja da, sada da, postavim pitanje josipe u prvoj i drugoj bundesligi sigurno ima mnogo futbalera sa ovih naših prostora da li imaš nekakav kontakt sa njima da li, da li postoji kontakt među vama pa imam na primjer moj najbolji prijatelj e, borna sosa igra u Stutgartu s, s, s kojim sam dugi niz godina igrao zajedno u Dinamu i u mladoj reprezentaciji. Isto tako ima još e, ti nedvaj Andrej Kramarić od, od naših e, Hrvata u, u Bundesligu isto tako ima i e, veliki niz e, igrača iz e, Balkana iz e, XU, kako općenito naši znaju reći. Tako da mislim da ovo je ovo jedna super liga i super država za, za igrače sa tog područja. Josipe, ova sezona je drugačija od drugih, neobična je. Naime, vi igrate uglavnom bez gledatelja. Njemačka Bundesliga je poznata po velikom broju gledatelja. E, kako je to igrati e, sad pred praznim tribinama? Pa, zaista nije lijepo osjećaj igrati pred praznim tribinama, jer e, nogomet je zaista bez navijača e, sasvim dru drugi sport. E, I evo, mene ipak e, na neki način veseli što u ovoj cijeloj situaciji imamo priliku igrati, ali jedva čekam da se navijači vrate na tribine i da onda to bude pravi onaj stari osjećaj. Josipe, njemački mediji pišu da Wolfsburg ne može bez vas, raste cijena, raste popularnost, postoji također interes iz inostranstva. Imali li nekih novina ili ostajete ipak u Wolfsburgu kako bar se navodi ugovor imate do 2023. godine, ako se ne varam? Pa mislim da je to samo potvrda o, o mom radu i i na način koji, koji ja doprinosim ekipi u Wolfsburgu. I mislim da je to sasvim jedan logičan slijed da ja kao mladi igrač napredujem i da onda i drugi klubovi me prate. Ja sam ovdje u ovom trenu jako zadovoljan u Wolfsburgu. Nadam se da ću i dalje biti ovdje uspješan. I onda sve u svojem vrijeme vidjet ćemo šta budućnost nosi. Bio ovo Josip Brekalo iz Wolfsburga koji je sa Šalkeom igrao proteklo, u proteklom kolu, savladao ga 2-0. Josip igrao 80 minuta. Evo pomenuo je i Kramarića. Odličan početak nakon e, jedne stagnacije, tako da kažemo. Bio je sam zaražen koronavirusom. Zorane, šta se to dešava sa Kramarićem? Pa evo, on polako se vraća, mislim, to je, svi znaju da je on veliki talent i da on svašta može. E, sad je imao tu dugu pauzu, e, bio je, nije, nije odigrao cijelu utakmicu, međutim, sad se vratio, e, dao je gol, e, sudjelovao je u drugom golu, tako da je to dobra stvar. On je sam rekao da nije bio sasvim, e, još on e, fizički nije sasvim spreman, međutim, Kramarić je veliki talent on je veliki potencijal tako da je to za Hoffenheim odlična stvar Zanimljivo je recimo Ivana, evo izvini što te, što te prekidam. Nakon utakmice, inače utakmica odigrana na neriješeno 3 tri, 3, on je rekao: "Ovo se osjeća kao poraz. U ovakoj jednoj utakmici smo morali pobijediti. Prava je šteta što smo u zadnjim sekundama primili gol." Rekao je Kramarić koji u ovom četvrtom nastupu ove sezone postigao i kao što kaže evo Zoran i svoj sedmi gol. Naravno da sam sretan što sam postigao gol, ali isto tako osjećao sam veći Osjećam se da već dugo nisam igrao. Inače, Kramarić je i u timu, god... u timu sedmice u proteklom kolu. Zanimljivo? Pa, zanimljivo, svaka mu čast. Šta da kaže. U svakom slučaju, ja mislim da bi mi trebalo da se okrenemo predstojećem kolu. Naravno, toliko o prošlom kolu. Wolfsburg igra protiv Werdera. Kakva su očekivanja? Pa, brekalo, kao što reče, ovaj, je u naletu. Pa ja mislim da će to biti ovako, da je tu čist kec za Wolfsburga, što se meni... Rekli smo prošli put da nećemo to kec, okay, so idemo na rezultat. Ja mislim 2-1 za, za, za Wolfsburg. 2-1. Pa dobro, 1-0. 1-0, Zorane? 2-0. 2-0. Borussia iz Dortmunda, jao, FC je u Kelm. Reč. Da, u subotu. U subotu, 15.30. Da, Wolfsburg da. igra u petak. Pa to je za vas navijače Kelna, to će biti jedna tužna subota. Tužna je subota. Da. Tužna je. je subota. Tužna <laughs> je to će biti uz dužno poštovanje, uz svu moju ljubav prema Kelnu. 4-0. Žao mi je Meša 4-0. Mnogo je ali... 4-0 i to ako, ako ovaj Harland ne bude baš u formi. Ako onako ali malo... zato Jusufa mu ako isto a, tako, a, tako <laughs> njega zamijeni. ako mladim... se malo Harland opusti, onda ste sa 4 gola dobro prošli. Kako beše ima mu ima godina? 16 godina, napunio uh, prošli petak uh, 16 godina. Ja, 16, da. 3 0 Ja isto tako mislim 3-0. Uh, Union Berlin, Eintracht, Frankfurt. Berlin dobro počeo. Novajlija već na petom mjestu. Da, on je na petom, Eintracht. Uh, uh, uh. Ja mislim 2-1. No ja tu mislim ne reše. 1-1. 1-1? Ja isto mislim da će biti nerešeno. Union su dobri, ali Frankfurt, mislim, to je stvarno takva jedna čudna momčad. Rezultat? 1-1. Ovaj, 1-1. Uh, u subotu igraju Leipzig i uh, Bielefeld. Red Bull, Leipzig, Arminija, Bielefeld. Pa, nema šta, Leipzig. Četvrti i šestnaesti. Leipzig. Leipzig? i to suvereno 3-1. 3-1? Mislim, ja mislim 3-0. Zorane? Isto mislim 3-0. 3-0? Mada Leipzig u zadnje vrijeme stalno igra nerišeno, tako da to malo, ali mislim da bi protiv Bielefelda ipak morali dobiti. Pa nikada se ne zna, vidjeli smo što je sa Bayernom bilo u prošlom, prošlom kolu, svi su očekivali tako, onda... Da. Um, Augsburg, uh, Freiburg, 2-1, moj tip, mislim, Augsburg će pobijediti. Za mene isto nerešeno, 2-2. 2-2? Da. I, e, Ja mislim da će biti nerešeno 1-1. 1-1. Stuttgart, Bayern, München. Hm, Da vas čuje. Pa ne, Bayern mora sada se, da se vadi Vi na, na gostujućem terenu. Pa recimo 1-3 tri Da, isto tako mislim. Zorane? Isto tako, gledaj. <gledam> se dogovarali. <gledam> Nema dogovora. Kada smo kod ovih prognoza, možete nam se i vi također javiti i poslati, onako, snimite mobilnim telefonom svoju poruku, lijepo nas pozdravite, predstavite se i kažete šta vi mislite ko će pobijediti u narednom kolu. U ovom slučaju javljate nam se već od ponedjeljka za naredno kolo. Bilo bi idealno ako bismo već sve vaše odgovore dobili do srijede. Dakle, javite nam se, pošaljite vaše poruke i vaše prognoze. Javite nam isto tako kako vam se dopada ovaj naš novi profil emisija naši u Bundesligi i komentarišite i diskutujte također i sa ostalim. Borusija, Menšin, Schalke, Šalke govorili smo sada o Šalke u apsolutni fenjeraš, Tri boda, 18. pozicija Borusija, sedma Zoran, nekako mi djeluješ da ti je Borusija prirasla prirasla src, src. Ba, da, mada ja više volim zapravo ovu drugu Borusiju, ovu iz Dortmundma Aha, okay. a ovu iz e, Menšin, Gladbaha e, ba, ja mislim da će oni pobjediti. Mislim, to je stvarno, šalka je sad u tak, tako lošem stanju da je to Uh, ali ja mislim, nešim, pa, žao mi je, žao mi je, oni su simpatični zapravo na neki način, međutim, uh, 2-0 je moja prognoza. 2-0, uh, nismo se dogovarali, a ja isto tako mislim 2-0, Ivane. Pa ajde da budem drugačiji, samo da napomenem, ovo je, ovo je utakmica koja se igra isto u subotu, ali 18.30. Da, je tako? Da, upravo tako. Uh, uh, 1-0. Uh, 1-0? Uh, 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 da. Uh, Bayer iz Leverkusena se sastaje sa Hertom. Zanimljivo recimo da je Aleksandar uh, Dragović uh, u proteklom kolu odlično igrao, pa ušao, dobio žuti karton, dao go. Da, da, da. Pa mogao bi i da nastavi, da. Sad kad mm. je u naletu. Šta si ti rekao? 2-1 za Leverkusen. Da, 2-1 za Leverkusen. Pa to sam i ja mislio, iskreno. Svi isto mislimo danas. 3-1. 3-1. 3-1. Stvarno sam... Stvarno za... sam... Ne, ozbiljno. Analiziram ne samo da. da se... Ne samo da budem drugačiji, nego stvarno sam zapisao. Dobro, Ivane, u ovom izdanju emisije... A, ćemo... A nisi mi još dobacio. Da. Do. <laughs> ovako da se prenosi korona. Ovako. Da. Da, dobro. Obroši, obriši malo. Ne, prebaci je onda. <laughs> A, <dobro. laughs> A Ovako, da, da budemo onako kolegijalni. Um, Preostao nam je još Mainz Hoffenheim. Uh, Utakmica se igra u nedjelju u 18 sati. Kakva su vaše očekivanja? Dakle, da li navijate za Mainz um, ili Hoffenheim? Kramarić u odličnoj formi. Pa šta znam, ja mislim da će, izvini, ja mislim da će da bude, da će i tu da bude nerešen. Ja kad smo igrali, mi smo svoje vremeno igrali neko klađenje ovdje interno i onda sam stalno propuštao da, da, da upišem nerešeno, ovaj, a pokazivalo se da često u kolu bude i po, po nekoliko vrlo iznenađujućih nerešenih rezultata. To je, to je vjerojatno, Ivane, to je vjerojatno razlog zašto nikad nisi onaj mali pokal dobio, ali... Da, da, Dobro, problem nema... su mi nerešeni, zato se sad popravljam. da, da, da To oni nije... mali pokali koji su kod mene. Ono, naravno, ono što stol... ti imaš jedan ili dva, ono koliko ih ja imam, ono tri. četiri, pet, nisam ih stigao ni pogrojati. Da, da, to su veliki šampioni. To a da, ja, to. Kao organizator, do sada ni uh, jedan. Jedan, jedan. Jedan, jedan. Zar ne? ja mislim da će sad, pogotovo kad je Kramarić sad ponovo u igri, 1-2 za Hoffenheim. I to mislim Isto da će mislimo. Krama dati jedan, bar jedan gol, mislim to je, Manje to je ovako kao dodatno, kao dodatni ovaj tip. Da. Generalno, da li se nešto mijenja u Bundesligi, imate li velika očekivanja? Vrh tabele je onako gusto je na vrhu tabele. Sve su to male pa. razlike u pa, bodovima, 19, sam... 18, 18, 17, dakle, recimo. svi mogu da prođu, da. Da, da, da. Da, da. Jedino FC Kjern i Kelni Šalke imaju tri bode. Da, ja mislim da se ovdje na vrhu tu neće puno ni promijeniti, to će otprilike ovako ostati, sad koji će biti na kojem mjestu, to ćemo to se sad... A ovo tu na kraju je katastrofa, mislim, e, za Keln i za Šalke, to je Stvarno izgleda dobro. To i za Mainz što se mene tiče. On jeste 15, jel četiri bode samo to je. Da. da. U svakom slučaju vidjet ćemo šta će petak, subota i nedjelja donijeti na zelenim terenima u Bundesligi. Javite nam se također, diskutujte, pošaljite svoje prognoze. Hvala našem današnjem gostu, vidjet ćemo koga ćemo ugostiti u narednom izdanju naše emisije. Javljajte nam se, pratite nas na internet stranicama Deutsche Vela I na društvenim mrežama, na Facebooku, Twitteru, Instagramu Ali i na YouTube kanalu DV Focus Ivane, riječ za kraj Pa riječ za kraj, samo molim vas nemojte da vodite računa Da smo mi nekakvi stručnjaci ja, Skoro da uopšte ništa ne znamo o Bundesligi Zorane Pa ovo tu zadnje u svom slučaju važi i za mene Ali eh, ono što pratim, to pratim sa srcem Pratite i vi sa srcem Deutsche Vele, pratite e, emisiju naši u Bundesligi i javite nam se, korigujte, iznesite svoje mišljenje kao što i mi iznosimo i Ivan kaže da nismo profesionalci, nismo pravi stručnjaci. Bilo ovo još jedno izdanje emisije naši u Bundesligi, sa mnom su bili Ivan Đerković, Zoran Arbutina, moj ime Mehmet Smajić, hvala na pažnji i lijep pozdrav iz Bona.